kako sad dnevno ta situacija varira, ali možemo reći da smo u prosjeku još uvijek, dakle, iako je sezona počela, negdje oko 40 zahtjeva dnevno dobivamo novih zahtjeva za zapošljavanje. Dakle, ovako, najviše dolazi iz susjedne na Bosni i Hercegovine, zatim iz Srbije imamo iz Makedonije, Kosovo, Crna Gora, dakle, vam reći ovi naši susjedi, a najviše radnih dozvola se izdava za područje ugostiteljstva i turizma i trgovine koje do sada nije bila onaj u godišnjoj kvoti. Počeli su već početkom godine, jer čim je vlada objavila ove godine kvota dosta velika, oko 61.500 će se stranaca zaposliti u cijeloj Hrvatskoj. I kažem vam, gužve su normalne zato što se radi o jednom upravnom postupku gdje stranac treba doći, predati zahtjeve, preuzeti, dobiti dozvolu za boravak i rad. Tako da, nažalost, eto, gužve su tu, ali idemo polako, bit će sve okej. A pazite, to naš dio priče nije, dakle, mi niti se time bavimo, mislim da je to pitanje za nekog drugog, dakle, mi taj dio priče, koliko ljudi fale i gdje i kako, ne znam. A pazite, za sada, evo, nama je sezona već počela u Dubrovniku, dakle, onaj koji misli da posliti, mi se nadamo da će to pomalo stagnirati, dakle, da će se doći neku normalu, a onda ćemo opet do godine iznova.